Cijeni oči i zamisli 1428. godinu. Grupa muškaraca ulazi na groblje, iskapa tijelo koje je bilo pod zemljom 44 godine i po nalogu crkve spaljuju ga dok ne ostane samo prah. Nije to bio bilo tko. Bio je to prevoditelj Biblije. To su učinili kako bi osigurali da ne bude mjesta u uskrsnuću. Ovaj strah od vatre programirao je zapadni kroz stoljeća. No, jesu li imali pravo ili su to bile samo srednjovjekovne sujeverja? Istina o tvojim smrtnim ostacima počinje sada. Tajna povijest pokopa. Za početak moramo razumjeti da odluka o spaljivanju ili pokapanju nikada nije bila neutralna. U osnovi, u starom svijetu tvoj pogreb govorio je kojem Bogu služiš. Ako putujemo u prvo stoljeće, Rimsko carstvo funkcioniralo je s vatrom. Za prosječnog Rimljanina tijelo je bilo zatvor. Filozofija tog vremena, pod utjecajem grčkih mislilaca, govorila je da je duša zarobljena u tijelu. Dakle, kada bi izgubio život, kremacija je bila veliki bijeg. Stavljali su tijelo na drveni oganj, palili vatru i gledali kako dim odlazi, vjerujući da se duša oslobađa prema zvijezdama. Ali ovdje je zamka. Prvi kršćani pojavili su se na sceni i rekli ne. Apsolutno ne. Radikalno su odbili kremaciju. I to nije bilo zato što su voljeli kopati rupe duboke 6 stopa. Bilo je to zato što su naslijedili židovsku viziju tijela. Za Židova i kršćanina iz prvog stoljeća tijelo nije bilo tamnica. Bilo je izravno Božje stvaranje, oblikovano od prašine u postanku. Ono što većina ne zna je da je kršćanstvo uvelo revolucionarnu ideju – uspavanje. Nisu govorili umro je, govorili su spava. A ako netko spava, očekuješ da se probudi. Pokopati tijelo netaknuto, oprano i omotano u platnu bio je čin proročke vjere. Govorili su, ovo tijelo će se ponovo koristiti. Imitirali su pokop Isusa u posuđenoj grobnici Josipa iz Arimateje. Ako je Isus bio pokopan i uskrsnuo s fizičkim tijelom, njegovi sljedbenici željeli su isto. I slušaj ovo, razlika je bila toliko očita da je postala vizualno-marketinški alat. Rimski povjesničar Tacit i drugi pogani primjećivali su da su kršćani odbijali poganske lomače. Dok je Rim mirisao na dim, kršćanske katakombe bile su ispunjene cijelim tijelima koja su čekala posljednji trublji poziv. Do 4. stoljeća, kada je kršćanstvo preuzelo vlast u carstvu, kremacija je praktički nestala iz Europe. Postala je tabu. Spaljivanje tijela povezivalo se s poganstvom, s poricanjem uskrsnuća i, ironijski, s vječnom kaznom. Ali povijest ima mračan zaokret, jer je crkva, koja je branila dostojanstvo tijela, počela koristiti vatru kao teološko oružje straha. Bez sumnje, jedan od najimpresivnijih trenutaka u kršćanskoj povijesti dogodio se u srednjovjekovnoj Engleskoj. Moraš upoznati priču o Johnu Wycliffeu. Ovaj je tip bio briljantan teolog, jutarnja zvijezda reformacije, poznat po tome što je preveo Bibliju na engleski jezik kako bi je obični ljudi mogli čitati. Preminuo je od moždanog udara 1384. godine i bio je pokopan u miru na posvećenoj zemlji. Kraj priče, zar ne? Pa ne. Tu je trik. Katolička crkva tog vremena toliko je prezirala njegova učenja da su 44 godine nakon njegove smrti na koncilu u Konstanci odlučili da mu biti pokopan bilo je previše dobro. 1428. godine biskup iz Lincolna poslao je ekipu na groblje. Zamisli tu scenu. Ljudi s lopatama iskapaju kosti koje su bile pod zemljom više od 4 desetljeća. Izvadili su ga, spalili njegove kosti do pepela i bacili taj pepeo u rijeku Swift. Zašto se truditi oko skeleta? U osnovi željeli su ga izbrisati iz povijesti i, prema sujeverju tog vremena, zakomplicirati njegovo uskrsnuće. Vjerovali su da će, ako rasprše njegove ostatke u vodi koja teče prema oceanu, njegovo tijelo nikada neće moći biti ponovno okupljeno na sudnji dan. Bio je to najveći uvredljiv čin. Ovaj je događaj učvrstio jednu ideju u europskoj svijesti. Vatra je za hereze, vještice i smeće. Tijekom sljedećih 500 godina, ako si bio dobar kršćanin, pokapali su te. Ako si bio neprijatelj vjere, spalili su te. Vatra je postala sinonim za pakao. U kolektivnoj svijesti staviti voljenu osobu u pećnicu bilo je kao poslati je dobrovoljno u prokletstvo. A to je reći malo.
Crkveni zakoni zabranjivali su kremaciju pod prijetnjom izopćenja. Smatrala se činom izazova, masonskim krikom protiv vjere. Slobodni mislitelji i ateisti iz 19. stoljeća počeli su tražiti kremaciju upravo zbog toga, da bi ismijali crkvu i rekli: pogledaj, sagorijevam se i ne bojim se tvog uskrsnuća. No, iako to nije bilo tako jednostavno, tehnologija i higijena bile su na rubu sukoba s teologijom na način na koji nitko nije mogao predvidjeti. Brzo napredujemo do kraja 19. stoljeća, kada je industrijska revolucija promijenila igru. Gradovi poput Londona i Pariza bili su prenatrpani, a s tolikim brojem živih bilo je previše onih koji su otišli. Groblja su bila preplavljena. Doslovno nije bilo prostora da se smjesti još jedno tijelo. Ljudi su počeli prijavljivati strašne mirise i mijasmatske pare koje su izlazile iz plitkih grobova u urbanim središtima. Strah od bolesti bio je stvaran. Dakle, evo o čemu se radi. Liječnici i znanstvenici, higijeničari, počeli su pritiskati za kremaciju ne iz religijskih razloga, već zbog javnog zdravlja. Govorili su: zagađujemo vodu našim mrtvima. 1871. godine u Italiji je izgrađen prvi moderni krematorij, a ubrzo potom i u Engleskoj. No, vjerski otpor i dalje je bio brutalan. Ljudi su gledali industrijske peći i mislili na pakao. Međutim, dogodilo se nešto zanimljivo. Osobe iz visokog društva i, iznenađujuće, neki vjerski lideri počeli su mijenjati scenarij. 1908. godine dekan Opatije u Westminsteru zatražio je da bude kremiran. To je bio šok. Vođa crkve koji kaže: u redu je spaliti me. Njegova logika bila je nepobitna. Bog je svemoguć. Ako je Bog mogao stvoriti Adama od prašine, zar ne može rekonstruirati čovjeka od njegovog pepela? U osnovi, teološki argument se promijenio s kako se usuđuješ uništiti tijelo. Usumnjaš li u Božju moć da ga rekonstruira? Kremacija je počela gubiti svoj stigma hereze i dobivala etiketu higijenske modernosti. No, katolička crkva, najveća i najstarija denominacija, još uvijek je imala znak zabranjeno visi na vratima. I nisu ga skidali bez rasprave. Ono što većina ne zna je da ova tranzicija nije bila glatka. Bile su to žestoke rasprave, optužbe za paganizam i podijeljene obitelji. No, 2 svjetska rata bila su na rubu da prisile teologiju na promjenu. Kada imaš milijune tijela na bojištima, luksuzni individualni pokopi prestaju biti opcija. Od zabranje do tolerancije. Godina je 1963. Svijet se mijenja i katolička crkva odlučuje da je vrijeme da ažurira svoja pogrebna pravila. Papa Pavao VI izdaje instrukciju s elegantnim latinskim imenom Piam et constantem. I budi oprezan, ovo je bio potres. Po prvi put u stoljećima Rim je rekao: u redu, možete se kremirati. Ali, i to je veliko ali, postojali su strogi uvjeti. Crkva nije rekla: kremacija je super. Rekla je: nije zabranjena, pod uvjetom da to ne radite kako biste poricali uskrsnuće. U osnovi, ako bi se netko kremirao jer je bio ateist i htio se rugati Bogu, to je i dalje bio grijeh. Ali ako bi to učinio zbog higijene, ekonomije ili potrebe, u redu je. Ali evo zamke koju mnogi katolici danas ignoriraju. Crkva je podigla zabranu, ali nije promijenila svoju preferenciju. Pokop je i dalje bio VIP među pogrebima. Zašto? Zato što simbolizam ima značaj. Pokopavati znači sijati, spaljivati znači uništiti. Ipak, vrata su bila otvorena. 1997. godine učinili su još jedan ogroman korak. Dopustili su da urne s pepelom budu prisutne na misi za pogreb. Prije toga morao si donijeti tijelo, obaviti misu, a zatim otići do krematorija. Sada urna je mogla biti pred oltarom. Ovo je normaliziralo kremaciju za milijune vjernika u Americi i Europi. Međutim, Vatikan je morao povući ručnu kočnicu nedavno. 1016. godine izdali su hitno upozorenje jer su ljudi postajali previše kreativni. Rekli su: ništa od raspršivanja pepela po moru kao u filmovima, ništa od pravljenja dijamanata od djeda i ništa od stavljanja urne na policu kamina. Za crkvu pepeo je tijelo i tijelo treba biti na svetom mjestu, groblje, čekajući posljednji dan.
Tretirati pepeo kao suvenir ili bacati ga u vjetar smatra se velikim nepoštovanjem hrama Svetog Duha. A to je reći malo, jer dok su katolici postavljali pravila, protestanti u Sjedinjenim Državama bili su na rubu da kremaciju pretvore u normu broj 1, potaknuti nečim puno moćnijim od teologije, novcem. Razgovarajmo o brojkama, jer na kraju dana pogrebne usluge su skupe. U Sjedinjenim Državama prosječni trošak tradicionalnog pogreba s pokopom, govorimo o pripremi tijela, drvenom lijesu, betonskoj grobnici, nadgrobnoj ploči i zemljištu na groblju, lako se penje na $8.000 do $10.000. I to ako se ne odlučiš za luksuz. Za srednju obitelj koja živi od dana do dana, to je razorna dugovanja. S druge strane, izravna kremacija košta između $1.500 i $2.500. Bez sumnje, razlika je ogromna. To je jednostavna matematika. A u nestabilnoj ekonomiji, novčanik često pobjedi tradiciju. Statistike to potvrđuju. 1017. godine kremacija je po prvi put u povijesti nadmašila pokop u Sjedinjenim Državama, dosegnuvši 52%. I poslušaj ovo, projekcije kažu da će do godine 2035 gotovo 80% Amerikanaca odabrati vatru, gotovo 8 od 10. Tradicionalne pogrebne usluge paniče ili se prilagođavaju kupnjom vlastitih peći. Više nije pitanje hereza protiv vjernika. To je pitanje mogu li platiti hipoteku ili kupiti lijes. Osim toga, ulazi faktor mobilnosti. U antici živio si i završio svoje dane u istom selu. Danas ljudi se sele iz New Yorka u Floridu, a zatim u Teksas. Kupiti grobnu parcelu na mjestu gdje tvoji unuci nikada neće doći posjetiti čini se apsurdnim mnogima. Urna je prijenosna, iako crkva ne odobrava premještanje, ljudi to rade. Ili jednostavno, ideja o nezauzimanju prostora privlači generaciju koja je svjesna okoliša i koja gleda na groblja kao na rasipanje zelene zemlje. No, iako novčanik upravlja, Biblija ima nešto za reći o vrijednosti tijela što ide dalje od tržišne cijene. Da bismo odgovorili na to, moramo napustiti povijest i ući na opasno tlo same Biblije, počinjući od povijesne iznimke koja će iznenaditi mnoge. Za početak, ako tražiš u Starom Zavjetu jasnu zabranu s neonskim znakom ne kremirati, nećeš je naći. Ne postoji 10. zapovjed protiv vatre. No, ono što ćemo pronaći su brutalne priče koje nam daju tragove. I nesumnjivo, najvažnija je propast kralja Saula. Nalazimo se u godini 1010 prije Krista otprilike. Bitka na gori Gilboa bila je potpuni katastrofa za Izrael. Filistejci su porazili hebrejske vojnike. Kralj Saul je poginuo. Njegova 3 sina, uključujući Jonatana, Davida najboljeg prijatelja, također su pali. No, sramota nije tu stala. Filistejci su pronašli tijela, skinuli im glave kao ratne trofeje i zabili njihova beživotna tijela na zidove grada Betsana kako bi se javno raspadala. Bila je to taktika psihološkog terora. Ali evo zamke. Hrabri ljudi iz Jabeša Gileada, saveznog grada, saznali su za ovo. Nisu mogli dopustiti takvu sramotu za pomazanika Božjega. Tako su organizirali noćnu komandnu operaciju, marširali su cijelu noć, infiltrirali se u neprijateljske redove, skinuli tijela sa zida i odnijeli ih natrag u Jabes. I poslušaj ovo, 1. Samuelova 31. 12. stih eksplicitno kaže i dođoše u Jabes i ondje ih spališe. Čekaj, spalili su ih? Kralja Izraela? Da, ali budi pažljiv, nisu ih spalili do potpunog nestanka. 13. stih kaže da su zatim, uzevši njihove kosti, pokopali ih pod drvetom. Ovo je ključno. Nije to bila kremacija u rimskom stilu da bi se oslobođila duša. Bila je to mjera zdravstvene zaštite i časti. Tijela su bila u naprednom stadiju raspadanja nakon što su bila izložena srednjoistočnom suncu nekoliko dana. Spaliti meso bilo je dostojanstven način rukovanja opasnim biološkim ostacima, ostavljajući kosti, trajnu strukturu, za poštovani pokop. Biblija ovo opisuje kao čin herojstva, a ne hereze. David, koji će biti sljedeći kralj, kasnije je pohvalio ove ljude zbog njihove milosrđa i odanosti. Nije im rekao, sagriješili ste spaljujući vatru. Rekao im je, blagoslovljeni bili. Ovo postavlja ogroman presedan,
Vatra u ekstremnim ratnim ili sramotnim okolnostima nije grijeh, to je alat. No, nemoj se zbuniti. Iako je Saul bio prihvaćena iznimka, opće pravilo i dalje je bila zemlja i postojala je vrlo mračna razloga za to. Teologija lošeg vatre. U osnovi razlog zbog kojeg su Židovi preferirali pokop nije bio samo tradicija, bio je to teološki trauma. U Bibliji vatra je gotovo uvijek oružje božanskih tužitelja. Sjeti se Sodome i Gomore u Postanku 19. Vatra i sumpor padaju s neba kako bi uništili cijele gradove zbog njihove opačine. Ovdje vatra ne pročišćava, ona iskorjenjuje. I poslušaj ovo. Mojsijev zakon koristio je vatru kao konačnu kaznu za perverzne zločine. Levitski 20, 14. stih kaže da ako čovjek počini određene teške nemoralne radnje, bit će spaljeni. Levitski 21, 9. stih kaže da ako kći svećenika padne u prostituciju, bit će spaljena vatrom. Ali ovdje je trik. Većina biblijskih učenjaka slaže se da to nije značilo spaljivanje ljudi živih, već da su ih prvo izvršavali, obično kamenovanjem, a zatim spaljivali njihova tijela kao znak apsolutne prezirnosti. Bio je to način da se kaže, ova osoba ne zaslužuje ni da se vrati u zemlju svojih otaca. Najpoznatiji slučaj je onaj Ačana u Josuiji 7. Ovaj je čovjek ukrao posvećene predmete u bici za Jerihon. Kada su ga otkrili, odveli su ga u dolinu Akora. I sav Izrael ga je kamenovao i spalili su ga vatrom nakon što su ga kamenovali. Obrati pažnju na redoslijed. Prvo kamen, pa vatra. Kremacija ovdje bila je oznaka prokletstva. Bilo je to uklanjanje grijeha iz logora. Još jedan brutalan primjer je u Amosu 2, 1. stih. Bog izriče presudu protiv Moaba, neprijateljske nacije. Zašto? Jer je spalio kosti kralja Edoma dok nisu postale vapno. Obrati pažnju. Bog nije bio ljut jer su spalili svježe tijelo. Bio je bijesan jer su profanirali grob neprijatelja, izvadili njegove kosti i spalili ih da bi napravili vapno. To je bio najviši uvredljiv čin. Pretvoriti kralja u smjesu za zidove. Dakle, za starog Židova, spaljivanje tijela bilo je povezano s 3 stvari. Smeće, dolina Hinom ili Gehena, gdje su spaljivali otpad, kazna za zločin ili totalni prezir. Zato je pokop bio norma pravednika. Abraham je kupio pećinu Mahpela za 400 šekela srebra samo kako bi osigurao da Sara bude pokopana, a ne spaljena. Josip je natjerao svoje braću da se zakunu kako će odnijeti njegove kosti, ne njegov pepeo, iz Egipta u obećanu zemlju. No, primjenjuje li se ovo na kršćane danas, ili se sve promijenilo kada je došao Novi Zavjet? Jer postoji jedan čovjek, Paul, koji je upotrijebio poljoprivrednu analogiju koja je zauvijek promijenila pravila igre. Ono što većina ne zna je da se apostol Pavao morao suočiti s vrlo tehničkim pitanjima o smrti. U crkvi u Korintu ljudi su pitali, ali kako će mrtvi uskrsnuti, s kojim tijelom dolaze? U osnovi brinuli su se o mehanici uskrsnuća. U 1. Korinčanima 15 od 35 do 44 Pavao im daje lekciju iz duhovne biologije i koristi sliku sjemena. Kaže, ono što posijete neće oživjeti ako prvo ne umre. Sjeti se zrna pšenice. Kada ga staviš u zemlju, to zrno se raspada. Raspada se. Prestaje postojati kao zrno i postaje nova biljka. Pavao kaže, sije se u pokvarenosti, uskrsnut će u nepokvarenosti, sije se u nepoštovanju, uskrsnut će u slavi. Ovdje je ključ. Fizičko tijelo koje sada imamo je sjeme. Tijelo uskrsnuća je biljka. Nisu isti. Jedan je slab materijal, biološki, drugi je moćan materijal, duhovni. Ali evo detalja. Branitelji pokopa kažu, točno Pavao kaže posijati. Ti posiješ u zemlju, ne u vatru, ne možeš posijati sjeme ako ga prvo spaljuješ. I lingvistički imaju točku. Grčka riječ implicira stavljanje nečega u tlo, međutim branitelji kremacije odgovaraju, to je metafora, a ne priručnik za vrtlarstvo. Pavaova poanta je transformacija, a ne metoda odlaganja. Bilo da tijelo trune polako 50 godina u zemlji ili se sruši u pepeo za 2 sata u peći, krajnji kemijski rezultat je isti. Prah. U prah si ići, u prah ćeš se vratiti.
Bog nije rekao u prah si ići, u prah ćeš se vratiti, ali samo ako to traje 20 godina. Biblija jasno kaže da naša sadašnja tijela ne ulaze u raj takva kakva jesu. Krv i meso ne mogu naslijediti Božje kraljevstvo. 1. Korinčanima 15:50. Potrebna nam je potpuna nadogradnja. Dakle, teološki stanje tvojih fizičkih ostataka, bili to suhi kosti, prah ili pepeo, nebitno je za Božju moć. On ne reciklira tvoje stare atome, on ti daje novu egzistenciju temeljenu na tvojoj otkupljenoj identifikaciji. Ali iako Bog to može, mnogi kršćani tvrde da mi ne bismo smjeli uništiti tijelo voljno fokusirajući se na njegovu imovinu. Da, o tome, ako si kršćanin, Biblija jasno kaže da nisi vlasnik samog sebe. 1. Korinčanima 6:19 stih je čekić koji koriste protivnici kremacije. Zar ne znate da je vaše tijelo hram Duha Svetoga koji je u vama, kojeg imate od Boga i da niste svoji? Za konzervativne teologe ovo je odlučujuće. Ako je tvoje tijelo bilo Božji hram na zemlji, zašto bi ga želio spaliti kad se useliš? Oni tvrde da je pokop čin poštovanja. To je kao nježno položiti tijelo, kao što majka polaže dijete koje spava, nadajući se da će se probuditi. Spaliti ga čini se nasilnim. Kao da kažeš, više mi nije potrebno, odbacujem ga. Razmisli ovako. Da imaš zlatni kalež koji je Isus koristio na posljednjoj večeri i da se udubi, bi li ga pretopio u ingote ili bi ga čuvao u baršunastoj kutiji, iako je slomljen. Tijelo vjernika je oprano Kristovom krvlju, sudjelovalo je u svetoj večeri, bilo je instrument pravde. Aktivno uništavanje vatre čini se kao suprotnost ljubavi koju moramo imati prema onome što je Bog stvorio. Osim toga, kršćanstvo je uvijek bilo materijalistička religija u dobrom smislu. Za razliku od gnostika, koji su vjerovali da je materija loša, a duh dobar, kršćani vjeruju da je materija dobra. Bog je postao tijelo u Isusu. Isus je uskrsnuo s tijelom i kostima. Pokopom tijela potvrđujemo da materija ima značaj. Kažemo da tijelo nije ljuštura za odbacivanje, već sastavni dio toga tko smo. Kritičari kremacije kažu da vatra briše tu distinkciju, pretvara osobu u stvar, pepeo. Industrijski proces kremacije mnogi vide kao nepotrebno nasilje protiv Božje slike. Ali što je s mučenicima? Što je s kršćanima koji gube život u požarima ili eksplozijama? Ako je vatra toliko loša, jesu li oni u nepovoljnijem položaju? Ovdje argument kremacije dobiva svoju pobjedničku kartu, Božja suverenost. Bog ne treba tvoje originalne atome. Ono što većina ne zna je da, ako bi kremacija spriječila uskrsnuće, tada bi tisuće najvećih svetaca u povijesti bile izgubljene. Tijekom reformacije i Rimskog carstva, tisuće kršćana spaljene su žive na lomači zbog svoje vjere. Polikarpo, biskup iz Smirne, Jan Hus, William Tyndale. Njihova tijela bila su smanjena na pepeo i razasuta na vjetrovima ili rijekama upravo da bi se ismijala njihovoj nadi u uskrsnuće. Ako vjerujemo da kremacija šteti kršćaninu, moramo priznati da su krvnici pobjedili. No, nijedan ozbiljan kršćanski teolog to ne vjeruje. Crkva je uvijek učila da će mučenici uskrsnuti s posebnim častima. Stoga fizičko stanje ostataka ne može biti prepreka za Boga. I poslušaj ovo. Razmislimo o argumentu morskog psa. Ako misionar padne u more i napadne ga morski pas, njegovo tijelo nestaje u oceanu. Njegovi atomi postaju dio morskog psa. Zatim morski pas pogine i raspadne se. Ti atomi se rasprše po cijelom Pacifiku. Je li Bog zbunjen? Da li traži na dnu mora govoreći, ups, nedostaje mi femur? Naravno da ne. Bog je stvoritelj atoma. On održava svemir riječju svoje moći. Obnoviti tijelo, bilo iz pepela u urni, iz praha u lijesu ili iz molekula raspršenih po moru, za njega je dječja igra. Uskrsnuće je čudo, a ne prirodni obrnuti proces. Dakle, teološki argument ne kremirati jer spriječava uskrsnuće je iskreno sama hereza, jer ograničava Božju moć. Sugerira da Bog treba našu pomoć da nas uskrsne. On je ne treba. U osnovi, rasprava se svodi na ovo. Pokop je bolji simbol, ali kremacija nije neoprostivi grijeh.
Biblija preferira pokop zbog onoga što komunicira, ali ne zabranjuje kremaciju jer ne utječe na vječnu sigurnost. No, teorija je jedno, a praksa drugo. Što raditi s urnom? Da li je staviti na policu? Ovdje je gdje kršćani danas prelaze opasne granice. Za početak, razgovarajmo o trendu koji je eksplodirao u posljednjih 20 godina. Daju ti urnu i nosiš je kući. Stavite je na kamin uz slike s vjenčanja i televizor. Čini se kao čin ljubavi, zar ne? Želiš ih imati blizu. Ali evo zamke. Većina kršćanskih teologa, osobito u katoličkoj i liturgijskoj tradiciji, smatra ovo ozbiljnom nepristojnošću i potencijalnim psihološkim problemom. Godine 2016. Vatikan je morao intervenirati s dokumentom pod nazivom Ad Resurgendum cum Christo. To je bio izravan odgovor na ovaj fenomen. Crkva je jasno rekla, pepeo se ne smije čuvati u domu. Zašto? U osnovi zbog 3 razloga koja većina ne zna. Prvo, privatizira smrt. Kršćani vjeruju da kraj života nije samo obiteljski događaj, nego zajednički. Preminuli je dio crkve, zajednice svetih. Zatvarajući ostatke u privatnu kuću, oduzimaš zajednici pravo da pamti, moli se i posjećuje grob. Pretvaraš preminulog u privatnu imovinu gotovo kao u objekt kolekcije. Drugo, i ovo je najluđe, rizik od slučajnog profaniranja je ogroman. Što se događa kad ti nestaneš? Tvoji sinovi ili unuci nasljeđuju kuću. Pronađu urnu prabake na tavanu. Nemaju emocionalnu povezanost s njom. Za njih to je samo stari predmet. Postoje stvarne i dokumentirane priče o urnama kupljenim na garažnim prodajama, aukcijama napuštenih skladišnih jedinica ili, još gore, bačenim u smeće tijekom selidbe. Ne pokapajući pepeo, osuđuješ svoje pretke da budu zaboravljeni ili tretirani kao otpad u samo 2 generacije. Treće, spriječava proces tugovanja. Psiholozi upozoravaju da držanje fizičkih ostataka u dnevnoj sobi može zamrznuti proces prihvaćanja. Nema zauvijek oproštaja. Osoba je još uvijek tu, promatrajući s police. Za kršćanina rastanak je prema Bogu, a ne statična prisutnost u keramici. Pokop ili kolumbarium označava neophodan kraj. Otišao si s Gospodinom. Držanje urne kod kuće briše tu liniju i stvara vrstu morbida domaćeg svetišta. Ali ako misliš da je držanje urne kod kuće kontroverzno, čekaj da vidiš što ljudi rade u parkovima, na plažama i nogometnim stadionima. Bez sumnje, najspektakularnija slika kremacije je raspršivanje pepela. Vidimo u filmovima kako netko ide na planinu u zalazak sunca i baca prah u vjetar uz tužnu glazbu. Ili ga bacaju u more s jedrilice. Zvuči lijepo, zvuči slobodno. Ali za ortodoksnu kršćansku teologiju ovo je duhovno minsko polje. Dakle, evo o čemu se radi. Čin raspršivanja pepela komunicira vrlo specifičnu ideju. Postajem dio univerzuma. To je ideja da se spajaš s prirodom, s oceanom, s vjetrom. To je čist panteizam, a ne kršćanstvo. Kršćanstvo uči da si jedinstvena osoba, stvorena od Boga, i da ćeš zadržati svoj identitet kroz cijelu vječnost. Ne raspadaš se u kozmičku energiju, uskrsnut ćeš kao te i. Raspršujući pepeo, simbolički kažeš, ovdje završava moja individualnost. Brišeš mjesto sjećanja. Nema nadgrobne ploče na kojoj tvoji potomci mogu doći i reći, ovdje leži Ivan. Postoji anonimni ocean ili ogroman šumski prostor. Brišeš svoju povijest. Katolička crkva izričito zabranjuje raspršivanje iz ovog razloga. To vide kao izjavu da je smrt apsolutni kraj osobe, fuzija s ničim. Osim toga, postoji praktični i zakonski aspekt koji je prilično neugodan. I poslušaj ovo. Disneyland ima tajni protokol za ovo. Toliko ljudi pokušava raspršiti pepeo svojih voljenih u atrakcijama, kao što su Haunted Mansion ili Pirates of the Caribbean, da park ima posebne kodekse čišćenja za usisavanje ljudskih ostataka. Zamisli da tvoja baka završi u vreći industrijskog usisavača. Je li to dostojanstvo? Isto se događa u nogometnim stadionima. Raspršiti tatu na liniji gola zvuči dobro dok igrači ne trče preko njega i vrtlar ne pokosi travnjak u ponedjeljak ujutro. Ono što je trebalo biti počast postaje tehnički gaziti ostatke. Za kršćanina tijelo je sjeme uskrsnuća, a ne gnojivo za travnjak. Lokacija je važna. Abraham je želio biti pokopan na specifičnom mjestu. Isus je stavljen u specifičnu grobnicu. Mjesto komunicira vrijednost.
Ali ljudska kreativnost nema granica, a sada industrija pogrebnih usluga nudi pretvaranje tvojih voljenih u modni dodatak. Poštovanje ili biološki fetorizam. Za početak moramo priznati nešto neugodno. Živimo u eri ja, a narcizam je prešao posljednju granicu. Više nam nije dovoljno personalizirati kavu u Starbucksu ili naš feed na Instagramu. Sada smo odlučili personalizirati samu smrt. Tuga se transformirala u industriju dizajniranu po narudžbi. Ono što je nekada bilo sveti ritual zajednice, danas je meni komercijalnih opcija dizajniranih da vas učine jedinstvenim. Danas tvrtke u Švicarskoj, Sjedinjenim državama i Ujedinjenom kraljevstvu nude usluge koje izgledaju kao iz distopijske znanstvene fantastike. Najpoznatija opcija, a ujedno i najskuplja, je komprimiranje pepela vašeg voljenog pod velikim tlakom kako bi se stvorili sintetički dijamanti. Proces je fascinantan s tehnološke strane, izvode ugljik iz kremiranih ostataka, podvrgavaju ga vulkanskim temperaturama i razornim tlakovima tijekom mjeseci i voila. Možete nositi svog preminulog partnera u obliku dijamanta u bijelom zlatnom prstenu. Cijena ove spomen jewels varira između $3,000 i $20,000, ovisno o karatima i rezanju. Marketing je brutalno učinkovit. Ljubav traje zauvijek, baš kao i dijamant. Ali evo gdje je trik. Plaćate cijenu rabljenog automobila da biste svog djeda pretvorili u modni dodatak. I tu nije kraj. Tržište kreativne smrti eksplodiralo je s opcijama koje će vas ostaviti bez daha. Postoje tvrtke poput And Vinili koje prešu pepel u funkcionalne vinile. Možete snimiti glas preminulog, njegovu omiljenu glazbu ili jednostavno tišinu ispunjenu škripama i eksplozijama koje stvaraju čestice kostiju u utorima diska. Doslovno možete slušati kako vaši preminuli vrte na 33 okretaja u minuti. Neki idu i dalje. Tvrtke za vatromet nude opciju miješanja pepela s barutom i lansiranja vašeg voljenog u nebo u vatrometu. Izaći s eksplozijom, nazivaju to. Plaćate da vidite svog oca kako eksplodira u kiši zelenih i crvenih iskri dok gosti plješću i piju šampanjac. I poslušajte ovo jer postaje još čudnije. Postoje tatu umjetnici specijalizirani za spomen tinte. Miješaju malu količinu steriliziranog pepela, ili ponekad ne baš toliko steriliziranog, s crnom tintom i ubrizgavaju ga pod vašu kožu. Ideja je visceralna, nositi preminulog u svojoj krvi, fuzioniranog s vašom vlastitom biologijom. Također postoje reef balls, kuglice zagrebene, gdje miješaju pepeo s neutralnim cementom kako bi stvorili umjetne staništa i uronili strukturu u ocean. Postajete kuća za ribe, ili opcija Celestis, koja po astronomskoj cijeni doslovno lansira grame pepela u svemiru raketi kako bi kružili oko Zemlje ili putovali na Mjesec. Zapravo ljudsko tijelo postalo je sirovina, glina za naše umjetničke ili emocionalne projekte. Ali evo problema, s kršćanske perspektive cijeli ovaj katalog noviteta graniči s fetizmom i nepoštovanjem. Pretvara ljudske ostatke, ono što Biblija naziva hramom Duha Svetoga, u jeftinu nakit, namještaj ili zabavni spektakl. Povijesni kršćanstvo uvijek je tvrdilo da tijelo ima intrinzičnu dostojanstvenost. To nije prazna ljuska koja se odbacuje poput pakiranja od Amazona nakon što je duša obavila check-out. To je tijelo koje je oprano vodama krštenja, primilo Euharistiju, klečalo u molitvi i bilo vozilo kroz koje je ta osoba voljela i služila Bogu. Dakle, ne bi trebalo biti instrumentalizirano. Nije to sastavni dio da se naprave dijamanti. Kritičari kršćanstva i teolozi tvrde da je ovaj moderni trend oblik gnosticizma 2.0. Gnosticizam je bila drevna hereza koja je tvrdila da je ono duhovno dobro, a materijalno loše ili irelevantno. Ako vjerujete da tijelo nije važno, možete se igrati s njim, spaliti ga, pretvoriti u tintu ili ga lansirati u svemir. No, kršćanstvo je religija duboko materialistička u svetom smislu. Bog je postao tijelo. Tijelo je važno. Uskrsnuće obećava proslavljeno tijelo, a ne postojanje kao eterični duh. Štoviše, ova ekstremna personalizacija može biti oblik emocionalnog idolopoklonstva. Držimo se fizičkih ostataka na posesivan način, gotovo magično. Nespremni da pustimo voljene u ruke Boga,
pokušavamo ih fizički zadržati. Uvijek ga nosim sa sobom na svom prstu, zvuči romantično u hollywoodskom filmu, ali teološki je problematično. Kršćanin nosi svoje preminule u liturgijskoj memoriji i u aktivnoj nadi uskrsnuća, neobješene oko vrata u staklenoj bočici ručno puhanog stakla. Postoji ogromna razlika između svetih relikvija i ovih novih jeftinih predmeta. Relikvije su se poštovale jer je Božja moć djelovala kroz to tijelo i služile su za usmjeravanje uma prema Bogu. Sintetički dijamant napravljen od tate služi za usmjeravanje uma prema tati. Centar gravitacije se mijenja od Boga prema čovjeku i pomislite na konačnu sudbinu tih predmeta. Nitko ne razmišlja o tome kada potpisuje ček, ali život ide dalje i predmeti se gube. Što se događa s tim ljudskim dijamantnim prstenom tijekom sporog razvoda? Tko će zadržati sve krvu pretvorenu u nakit? Što se događa ako vas opljačkaju na ulici i odnesu prsten? Običan dijamantni prsten koji završi u zalagaonici je tužan. Prsten napravljen od ljudskih ostataka koji završi u zalagaonici 50 godina kasnije, kupljen od strane stranca koji nema pojma o njegovom porijeklu, je morbidan. Tetovaža s pepelom nestaje, gužva se i na kraju nestaje ili trune kada umreš. Pokušavajući učiniti mrtvog vječnim putem predmeta, ironično ga činimo još privremenijim i ranjivijim na tržište rabljenih stvari. To je narcisističko rješenje koje zanemaruje trajnu svetost tijela. Groblje je zaštićeno mjesto, posvećeno, javno i vječno. Dijamant u kutiji s nakitom nije. Pitanje koje bi svaki kršćanin trebao postaviti prije nego se odluči na te primamljive opcije jest: da li ovo slavi Boga i časti nadu u vječni život ili samo zadovoljava moju trenutnu emocionalnu potrebu za totemom sigurnosti? Ono što većina zanemaruje je da je tradicionalni pogreb s otvorenim lijesom imao vitalnu psihološku funkciju. Nije bio viktorijanski morbiditet. Nije bio sadizam. Bio je to čist i tvrd stvarnost. Živimo u kulturi koja negira smrt. Skriva je u bolnicama i hospicijima, daleko od pogleda. Kada netko umre, želimo da brzo nestane kako ne bi ometalo našu rutinu produktivnosti. No, vidjeti beživotno tijelo voljene osobe je ključni trenutak u kojem vaš mozak, koji je očajnički pokušavao poreći gubitak, mora kapitulirati pred istinom. To je trenutak kada kaže: otišao je. To tijelo više ne sadrži osobu koju volim. To je udarac stvarnosti, brutalan i nužan, koji pokreće proces zdravog žalovanja. S usponom izravne kremacije, koja je najjeftinija i najpopularnija opcija danas na zapadu, taj vitalni korak potpuno je preskočen. Netko umre u bolnici u 3 ujutro, kamion za industrijske usluge odveze tijelo kroz stražnja vrata, a 2 tjedna kasnije dobijete kutiju od kartona ili plastike putem preporučene pošte s pepelom. To je antiseptično. To je učinkovito. To je čisto. I psihološki je opasno. Pastori, svećenici i savjetnici za žalovanje izvještavaju o epidemiji zamrznutog ili ambivalentnog žalovanja. Mnogi ljudi koji odaberu brzu kremaciju bez ceremonije imaju ogromne poteškoće u procesu žalovanja mjesecima ili godinama kasnije. Imaju stalni osjećaj nerealnosti. Kao da je otišao na put i jednostavno se nije vratio. Mozak nije registrirao kraj filma. Nedostajali su finalni naslovi. Kršćanska tradicija uvijek je naglašavala fizičko pratnje tijela. Pranje tijela, odijevanje u najbolju odjeću, bdijenje kod kuće ili u crkvi. Bio je to posljednji čin služenja i ljubavi. Sam Isus bio je pomazan začinima i omotan u platna, nije bio odmah uništen. Bilo je fizičkog kontakta, padale su suze na lice preminulog, bili su poljupci za rastanak na hladnom čelu. Pretvaranjem procesa u industrijski postupak nevidljiv, od bolnice do peći na 1000 stupnjeva bez zaustavljanja, gubimo ljudsku priliku da se pobrinemo za ono što je ostalo od te osobe posljednji put. Zagovornici kršćanske sahrane tvrde da nas pogreb treba suočiti s grubosti smrti, konačnim neprijateljem, kako bismo se mogli čvršće i očajnije uhvatiti za ljepotu obećanja uskrsnuća. Ako sakrijemo smrt, ako je našminkamo dijamantima ili je kremiramo prije nego što je vidimo, naša nada u uskrsnuće postaje apstraktna, filozofska ideja umjesto visceralne potrebe. Čak i ako
iz ekonomskih razloga odabereš kremaciju, mnogi kršćanski stručnjaci snažno preporučuju održavanje pogrebnog bdijenja s prisutnim tijelom prije kremacije. Dati taj prostor za fizičko oproštaj. Unajmiti lijes ako je potrebno, ali dopustiti obitelji da vidi. Jer smo fizička, osjetilna bića i trebamo vidjeti da bismo vjerovali i prije svega da bismo se oprostili. Ali ne svi kršćani ovo vide kao opciju ili preferenciju. Za jednu od najstarijih i mističnih grana kršćanstva, spaljivanje tijela nije izbor potrošača. To je čin otvorene pobune protiv Boga. Ako si katolik, poskoncilski ili protestant na zapadu, imaš slobodu. Vatikan je dopuštao kremaciju 60. godina prošlog stoljeća, iako i dalje preporučuje ukop i zabranjuje širenje pepela. Ali ako si pravoslavni kršćanin, grčki, ruski, srpski, rumunjski, vrata peći su zaključana s bravom, lancem i zavarivanjem. Daleko, pravoslavna crkva održava najstroži, najstariji i najnepokolebljiviji stav o ovom pitanju. Za njih kremacija nije valjana opcija pod bilo kojim normalnim okolnostima. I da, dobro si pročitao, ovo nije pastoralni prijedlog, to je čelično pravilo. U mnogim zemljama s pravoslavnom tradicijom, poput Grčke, kremacija je bila ilegalna ili izuzetno teško provediva birokratski do nedavno zbog ogromnog političkog i društvenog pritiska crkve. Bile su proteste, žestoke nacionalne rasprave i prijetnje izopćenjem. Ako pravoslavni kršćanin dobrovoljno odluči biti kremiran i ostavi upute za to, suočava se s razornom posljedicom, uskraćuje mu se crkveni pogreb. Da, dobro si pročitao. Svećenik neće obaviti službu u crkvi, neće se pjevati vječna pamet nad njegovim ostacima i neće se ponuditi javne molitve za njega na isti način kao za pokojnoga koji je ukopan. Za moderni inkluzivni mentalitet ovo zvuči barbarno i okrutno. Za pravoslavni to je čista dosljednost. Zašto tako radikalno? Zašto toliki skandal zbog mrtvog tijela? Za pravoslavnu teologiju tijelo nije jednokratna posuda. Tijelo kršćanina je tijekom svog života posvećivano, deifikovano, teosis. To tijelo je bilo živi hram. Postilo je, klanjalo se, bilo je označeno znakom križa, jelo tijelo i krv Kristovu. Tretirati to tijelo s nasiljem, a oni kremaciju vide ne kao neutralni proces, već kao ekstremno nasilje protiv Božjeg djela, znači odbiti svetost materije. Tvrde da je kremacija namjeran povratak u paganizam. Povijesno, pogani su spaljivali svoje mrtve, kršćani su, slijedeći židovsku tradiciju, pokapali svoje mrtve. Kažu da je ukop jedini kršćanski način jer oponaša Krista. Ako je Krist bio pokopan u kamenom grobu, mi ćemo biti pokopani. Točka. Nema rasprave o troškovima, ekologiji ili nedostatku prostora na grobljima. Za njih, vjernost tradiciji s velikim početnim slovom i svetom simbolizmu je mnogo važnija od moderne pogodnosti ili utilitarističke logike. Poznati pravoslavni teolog Kalistos Vare objašnjavao je ovo s jasnoćom koja sije poput noža. Iako je Bog svemoguć i zasigurno može uskrsnuti spaljeno tijelo, konačno uskrsava mučenike spaljene na lomači ili proždirane od lavova, mi nemamo pravo birati uništenje. To je pitanje ontološke poniznosti. Ukop je čin sjetve. Svetao Pavao govori o tijelu kao o sjeme koje se sadi u zemlju kako bi izraslo neprolazno. Ne spaljuješ sjeme ako želiš da izraste, sadiš ga. Dajemo prirodi da slijedi svoj tok, prahu u prah, u svom vremenu, umjesto da umjetno ubrzavamo proces ljudskom tehnologijom i nasilnim plamenom na prirodni plin. To je temeljna razlika između prihvaćanja smrti s strpljenjem i pokušaja da je kontroliramo ili izbrišemo s tehnološkim nasiljem. Osim toga, u pravoslavnoj liturgiji postoji trenutak potresne snage u kojem svećenik izlijeva ulje i vino na tijelo u grobu, a zatim baca zemlju praveći znak križa. To je posljednja posveta. S kremacijom cijela ta liturgija kontakta, brige i nježnog povratka u zemlju se poništava. Ovaj čvrsti stav nas podsjeća da, za milijune kršćana na svijetu, ovo nije tema ukusa ili moda, već dogma. To je bitka o tome što znači biti čovjek.
Dok ti Silicon Valley prodaje ideju o prijenosu tvoje svijesti u oblak ili o pretvaranju tvog pepela u umjetni koraljni greben za tropske ribe, stara crkva čvrsto stoji na vlažnoj zemlji groblja i kaže: ovdje čekamo, cjeloviti, poštovani i u miru. Međutim, na drugom kraju spektra tehnologija ne staje. I baš kad si mislio da je pretvaranje bake u dijamant krajnja granica, pojavljuju se nove tehnologije koje zvuče kao noćna mora znanstvene fantastike, poput alkalične hidrolize ili kremacije vodom, gdje tijelo rastvaraju u vrućoj kemijskoj otopini dok ne ostane samo tekućina koju bace u odvod i mekani kostur koji treba samljeti. Industrija traži učinkovitost, vjera traži dostojanstvo. I usred tog rata moraš odlučiti što ćeš učiniti s jednim jedinstvenim tijelom koje ti je Bog dao. Kemija tekuće smrti. Za početak, zaboravi na vatru na trenutak. Nova granica u pogrebnoj industriji ne koristi plamen, koristi vodu i kemikalije. Zove se alkalna hidroliza ili komercijalno akvamacija. I slušaj ovo, već je legalna u više od 20 država Sjedinjenih Američkih Država. Čak je i poznati anglikanski nadbiskup i dobitnik Nobelove nagrade za mir, Desmond Tutu, odabrao ovu metodu kada je preminuo 2021. godine. Ali što je to točno? U osnovi, stavljaju tijelo u cilindar od nehrđajućeg čelika, napune ga smjesom 95% vode i 5% alkalnih kemikalija, te ga zagrijavaju na 320 stupnjeva Fahrenheita pod pritiskom. Za otprilike 4 sata meso, mišići i organi potpuno se rastvore. Ono što ostane su kosti, koje su toliko mekane da ih možete samljeti u bijeli prah rukom i smeđe zelena tekućina. Obožavatelji ove metode kažu da je to blaga opcija. Nema nasilne vatre, nema emisije dima. To je kao ubrzanje prirodnog raspadanja koje bi se dogodilo u zemlji uz vodu koja teče. Predaju vam pepel, samljevene kosti, isto kao kod uobičajene kremacije, ali s 30% više jer vatra ne konzumira toliko. Međutim, ovdje dolazi trik i to je ono što mnoge katoličke teologe i konzervativce užasava. Što je s tekućinom? Ta smeđa tekućina sadrži aminokiseline i komponente koje su prije bile tijelo vaše voljene osobe. U većini pogrebnih službi ta tekućina se isprazni u odvod. Da, ide ravno u gradski kanalizacijski sustav. Konferencija katoličkih biskupa Sjedinjenih Država izrazila je ozbiljne sumnje u vezi s ovim. Tvrde da ispuštanje razgrađenih ostataka ljudskog tijela u istu cijev u kojoj su otpadne vode iz WC-a nije način na koji se tijelo tretira s dostojanstvom. To je reduciranje osobe u industrijski otpad. Iako je proces kemijski čist, simbolika je razarajuća. Je li tijelo kršćanina, hram Duha Svetoga, nešto što se može spustiti kroz WC školjku? Unatoč tome, mnogi progresivni kršćani vide ovo kao superiornu etičku opciju jer troši 90% manje energije od kremacije vatrom i ne oslobađa zagađivače u atmosferu. Za njih, upravljanje zemljom opravdava ovu metodu. Ali ako mislite da je rastapanje u vodi radikalno, pričekajte da vidite što je država Washington legalizirala 2019. godine, zakonski se pretvoriti u gnojivo za vrt. Ono što većina zanemaruje je da pokret, prirodno smanjenje organskog materijala, stječe popularnost nevjerojatnom brzinom. Države poput Washingtona, Oregona, Kolorada i New Yorka već to dopuštaju. Ideja je jednostavna. Umjesto da se borimo protiv raspadanja, balzamiranje, ili ga nasilno ubrzavamo, kremacija, optimiziramo ga. Proces ide ovako. Stavljaju tijelo u ponovo upotrebljiv heksagonalni kontejner, prekrivaju ga drvnim strugotinama, lucernom i slamom, te kontroliraju protok zraka. Bakterije obavljaju posao. Za 30 dana tijelo, uključujući kosti i zube, potpuno se raspada zahvaljujući toplini koju proizvodi mikrobna aktivnost. Na kraju, obitelj ne prima urnu. Prima otprilike 1 kubičnu jardu zemlje bogate hranjivim tvarima. To je doslovno gnojivo. Možete iskoristiti tu zemlju za sadnju hrasta, ruže ili ju donirati u zaštićenu šumu. Pionirska tvrtka Recompose prodaje ovo kao konačan način davanja života nakon smrti.
No, ovo definitivno postavlja masivnu teološku dilemu. Kršćanstvo uči prah si i u prah ćeš se vratiti. Kompostiranje doslovno ispunjava tu izreku. Međutim, mnogi vjerski vođe osjećaju instinktivno odbijanje koje je teško ignorirati. Katolička crkva se čvrsto protivi. Tvrde da korištenje ljudskih ostataka kao gnojiva za uzgoj rajčica ili cvijeća instrumentalizira tijelo, pretvara čovjeka u korisni materijal, u poljoprivrednu sirovinu. Više nije tijelo Ivana koje čeka uskrsnuće, to je zemlja za vrt. Briše razliku između čovjeka i životinje ili biljke. Osim toga, tu je i problem disperzije. Ako koristite tu zemlju u svom vrtu i onda prodate kuću, ostavljate li svog djeda na dvorištu stranaca? Kompostiranje ljudi uklanja grob kao sveto i zaštićeno mjesto sjećanja. Međutim, kršćanski branitelji kompostiranja kažu: Bog je stvorio ciklus ugljika. Moje tijelo će ionako hraniti tlo ako me pokopaju. Zašto ne nahraniti drvo koje će davati kisik? Nije li to posljednji čin ljubavi prema Božoj stvaranju? To je debata između simboličkog dostojanstva i biološke korisnosti. A govoreći o biologiji, moramo biti iskreni u vezi s onim što se zapravo događa u modernom, tradicionalnom ukopu. Dakle, evo o čemu se radi. Kada kršćani brane tradicionalni ukop, često brane komercijalni izum od prije 150 godina, a ne biblijsku praksu. Moderni ukop u Sjedinjenim Državama je otrovna industrijska operacija. Sve počinje s balzamiranjem. Ovaj proces postao je popularan tijekom američkog građanskog rata kako bi se tijela vojnika poslala kući. Danas je to standard. Zamjenjuju krv galonima otopine na bazi formaldehida i drugih otapala. Formaldehid je opasna kemikalija. U osnovi konzerviramo naše voljene kako bi izgledali uspavani tijekom dvostrukog pogreba od 2 sata. Biblija nikada nije propisivala kemijsko balzamiranje. Židovi su prali tijelo i koristili aromatične začine, smirnu i aloje kako bi prikrili miris, ali nisu ubrizgavali konzervanse kako bi zaustavili raspadanje. Željeli su da tijelo vrati u prah. Moderno balzamiranje pokušava zaustaviti Božju zapovjed: u prah ćeš se vratiti. To je kemijsko poricanje smrtnosti. A onda tu je sam ukop. Pokapamo milijune tona čelika, lijeva, milijune tona betona, pogrebnih komora kako travnjak ne bi potonuo, i 1000 galona kemijskih tekućina u tlo svake godine. U tipičnom američkom groblju ima dovoljno metala zakopanog za izgraditi neboder. To stvara groblja koja su, u osnovi, podzemni odlagališta nebiorazgradivih materijala. Nema povratka u zemlju. Tijelo se polako raspada unutar zatvorene metalne kutije, izolirano od tla. Da je kršćanin iz 1. stoljeća vidio ovo, pomislio bi da smo poludjeli. Pomislio bi da pokušavamo sačuvati tijelo za ovaj život, umjesto da ga predamo Bogu za sljedeći. Zbog toga mnogi kršćani vraćaju se svojim korijenima, odbijajući i peć i kemikalije, i odlučuju se za ono što nazivaju zeleni ukop. Jeftino, dostojanstveno i biblijski. Ono što većina ne zna je da postoji treći put. Ne moraš birati između spaljivanja bake ili punjenja njezinog tijela kemikalijama. Zove se zeleni ukop ili prirodni ukop. I stječe veliku popularnost među svjesnim kršćanima. Premisa je jednostavna: ništa ne stoji između tijela i zemlje. Prvo, nema balzamiranja. Tijelo se čuva hladno suhim ledom do pogreba. Drugo, nema metalnog lijesa. Koristi se jednostavna nedovršena drvena kutija od bora, košara od pruća ili jednostavno platneni ili pamučni pokrov. Treće, nema betonske komore. Tijelo ide ravno u tlo. Ovo omogućava da raspadanje nastupi prirodno i brzo, vraćajući hranjive tvari u tlo bez onečišćenja. I slušaj ovo, to je točno onako kako su pokopali Isusa. Evanđelje po Ivanu, 19. poglavlje, 40. stih kaže: uzeše dakle tijelo Isusovo i omotali ga u platna sa začinima, kao što je običaj bio ukapati među Židovima. Jednostavno, ponizno, direktno. Teološki zeleni ukop je moćan. Prihvaća stvarnost smrti, prah si, bez nasilja, vatre i bez poricanja kemikalija. To je čin vjere. Sijem ovo prirodno tijelo u zemlju Božju, vjerujući da će ga on uskrsnuti. Osim toga, puno je jeftinije.
Uklanjanjem luksuznog lijesa, komore i skupog balzamiranja cijena drastično pada. Mnoga kršćanska i katolička groblja otvaraju zelene dijelove za smještaj ove potražnje. To je savršena sinergija između brige za okoliš i biblijske vjernosti. Ali dok neki traže povratak biblijskoj jednostavnosti, drugi koriste tehnologiju da pokušaju učiniti nešto što Biblija implicitno osuđuje. Pokušati nikada ne umrijeti. U osnovi postoje ljudi koji se toliko boje kraja i imaju toliko malo vjere u Boga da odlučuju postati ljudski ledeni štapići. Govorimo o krionici. Tvrtke poput Alcor u Arizoni naplaćuju fortune za zamrzavanje tvojeg tijela ili samo glave u tekućem dušiku na ekstremnim temperaturama odmah nakon smrti. Oklada je ova. U budućnosti će tehnologija biti toliko napredna da će te moći odlediti, izliječiti ono što te pogodilo i vratiti te u život. To je sekularna i tehnološka verzija uskrsnuća. A za kršćanstvo ovo je duboko problematično. Prvo, to je poricanje da je postavljeno ljudima da umru samo jednom, a nakon toga sud, Hebrejima 9:27 stih. Krionika pokušava hakirati božanski sustav. Pokušava postići fizičku besmrtnost u ovom paličkom svijetu, umjesto da čeka slavnu besmrtnost u Božjem kraljevstvu. Drugo, otkriva gdje je postavljena nada. Kršćanin se nada u Kristu. Transhumanist se nada u tehnologiji. Trošiti bogatstvo kako bi sačuvao svoju smrznutu glavu je konačna izjava da ne vjeruješ da postoji nešto bolje s druge strane. To je očajničko držanje za ovaj život. Ali, je li to grijeh? Većina teologa rekla bi da jest, barem minimalno loše upravljanje novcem i idolatrija biološkog života. Osim toga, postavlja rijetka pitanja. Ako te zamrznu i zakonski si mrtav 100 godina, gdje je tvoja duša? Na nebu. A što ako te ožive, odvuku iz neba i vrate te u Arizonu? To je teološki apsurd. Obsesija očuvanja tijela po svaku cijenu, bilo da ga zamrzavaš ili koristiš hermetične lijesove, proizlazi iz straha. A središnja poruka kršćanske uskrsa je: ne bojte se, grob je prazan. Ne moramo očuvati svoja tijela jer će nam Bog dati nova. Dakle, nakon što smo vidjeli vatru, vodu, kiselinu, zemlju i led, kako bi obitelj kršćana trebala odlučiti danas? Dolazimo do trenutka istine. Jednog dana ćeš otići. To je jedina 100% sigurna činjenica o tvojoj budućnosti. I ako ne ostaviš upute, tvoji će djeca morati nagađati dok plaču u pogrebnom uredu, a direktor pogreba će im pokušati prodati najskuplji paket. Dakle, evo o čemu se radi. Kao kršćanin, tvoja odluka treba biti temelji na 3 filtera, a ne na modi ili pritisku prodavača. Filter 1. Što ovo govori o mojoj vjeri? Hoće li tvoj pogreb govoriti o očaju i gubitku ili o nadi i pobjedi? Jednostavan ukop ili dostojanstvena kremacija, nakon čega slijedi ukop pepela, mogu oba svjedočiti o uskrsnuću. Ali napraviti dijamant od svog pepela ili zamrznuti svoju glavu komunicira taštinu i strah. Odaberi metodu koja pokazuje prema Bogu, a ne prema tebi. Filter 2. Je li ovo dobra uprava? Bog ne želi da se tvoja obitelj zaduži 5 godina kako bi platila kutiju od drva koja će se raspasti. Ako nemaš novca, kremacija je časna i biblijski dopuštena opcija iz nužde. Bog radije želi da taj novac iskoristiš za brigu o udovicama i siročadi, nego da impresioniraš susjede lijesom od mahagonija. Filter 3. Pomaže li ovo mojim voljenima da obrade tugu? Ne misli samo na sebe. To je sebično. Tvoj pogreb je za žive. Oni trebaju mjesto gdje mogu otići. Trebaju zatvaranje. Daj im fizičko mjesto, grob ili nišu, gdje te mogu posjetiti, plakati i sjetiti se da će te jednog dana podići odatle. Ne ostavljaj im neugodan urnu u ormaru koju ne znaju kako obraditi. Biblija nam daje slobodu, ali nas poziva na mudrost. Nema zapovjedi samo ukop, ali postoji duh poštovanja tijela. Moderna tendencija je tretirati tijelo kao otpadnu materiju. Kršćansko kontrakulturno svjedočanstvo je reći: ne, ovo tijelo je važno, bilo je voljeno od Boga i bit će obnovljeno. Ali čekaj, jer postoji posljednji zaokret, tvoj otisak prsta. Umjetna besmrtnost i njezine opasnosti. Zatvori oči i zamisli potpunu tamu. Nema svjetala grada, samo slabi sjaj svijeće od životinjske masti koja miriše na trulo meso.
Zatvoren si u kućici od blata s još 8 ljudi i 3 krave. Vanjske prijetnje su kuga i rat, ali prava opasnost je unutar tvoje vlastite svakodnevne rutine. Rane koje se inficiraju, hrana koja trune i feudalni gospodari koji te tretiraju kao imanje. Ovo je kronika zaboravljenog života, priča onih koji se nikada nisu pojavili u udžbenicima sve do sada. Ali čekaj, jer danas užas nije blato ni kuga. Užas je da, kad umreš, digitalna verzija tebe nastavlja živjeti, zarobljena na serveru zauvijek, prisiljena razgovarati s tvojim praunucima bez tvog dopuštenja. Dobrodošao u eru digitalne nekromancije. Za početak, moramo se suočiti s stvarnošću koju ni Sveti Pavao ni Mojsije nisu mogli predvidjeti i koja bi im vjerojatno bila potpuno nezamisliva. Danas imaš 2 tijela. Biološko, napravljeno od mesa, kostiju i krvi. I digitalno, napravljeno od nula, jedinica i metapodataka. Iako prvi zakopaš, spališ ili baciš u more, drugi ostaje živ neograničeno, plutajući u oblaku poput električnog duha koji ne može mirno spavati. U osnovi, društvene mreže postaju najveće groblje u ljudskoj povijesti. Statistike su već napravile proračune, a brojke su zastrašujuće. Procjenjuje se da će do 2070. godine na platformama poput Facebooka biti više profila preminulih nego živih. Gradimo globalnu nekropolu. Milijuni zombija, računa koji i dalje primaju obavijesti za rođendane, gdje prijatelji pišu poruke na zidu kao da preminuli može čitati s druge strane. Ali evo zamke. Ne radi se samo o statičnim profilima. Tehnologija je napravila zastrašujući korak prema onome što neki teolozi i stručnjaci za etiku nazivaju digitalnom nekromancijom. Postoje start-upovi u Silicon Valleyu i ovo nije epizoda iz Black Mirrora, ovo je stvarni život, koji koriste umjetničku inteligenciju za uskrsnuće tvojih voljenih. Proces je jeziv po svojoj jednostavnosti. Hraneš AI s tisućama WhatsApp poruka, e-mailova i audio snimaka preminulog. Stroj uči njihove govorne obrazce, njihove unutarnje šale, način korištenja emotikona, pa čak i njihove pauze u govoru. Zamisli ovo. Tvoj otac umire od iznenadnog srčanog udara. Bol je nepodnošljiva. Spališ ga. Ali iste večeri, u trenutku slabosti, otvoriš računalo i vodiš tekstualni razgovor u stvarnom vremenu s njim. Chatbot ti odgovara. Bog sine, nemoj biti tužan. Dobro sam. Pričati onu lošu šalu koju je obožavao pričati za božićne večere. Na trenutak, tvoj mozak oslobađa dopamin i osjećaš olakšanje. Ali to je lažno olakšanje. Zvuči kao znanstvena fantastika, ali usluge poput Project December ili Hereafter AI već istražuju ovo područje. Bio je slučaj u Koreji gdje je majka ponovno srela svoju preminulu 7-godišnju kćer putem virtualne stvarnosti. Programeri su rekreirali glas i lice djevojčice. Majka, s naočalama na očima, plakala je pokušavajući zagrliti prazni zrak, dok joj avatar kćeri govorio: "Mama, gdje si bila?" To je potresna scena koja postavlja pitanje: je li ovo utjeha ili psihološka tortura prikrivena tehnologijom? S kršćanske perspektive, ovo je duhovno minirano polje biblijskih proporcija. Biblija strogo zabranjuje konzultiranje s mrtvima. U Starom zavjetu kralj Šaul čini fatalnu pogrešku posjetivši vračaru iz Endora kako bi dozvao duh proroka Samuela. Ono što je dobio nije bio savjet, već presuda. Pokušaj održavanja aktivne komunikacije s digitalnom simulacijom preminulog spriječava proces tugovanja koji je Bog dizajnirao. To je oblik tehnološke idolopatije. Odbijamo ih pustiti. Odbijamo prihvatiti Božju suverenost nad životom i smrću. Pokušavamo zadržati sigurnosnu kopiju na svom tvrdome disku jer ne vjerujemo u vječni sudbinu njihove duše. Nema sumnje da je opasno pomiješati sjećanje s prisutnošću. Sjećanje je biblijsko, Izraelci su podizali kamenje kao spomenike, ali simulirati život je obmanjujuće. Kršćanski psihologi upozoravaju da ovo može stvoriti patološku ovisnost, zamrznuto tugovanje. Osoba nikada ne napreduje, nikada ne dolazi do prihvaćanja, jer svake noći čavrlja s digitalnim duhom. Digitalna smrt zahtijeva digitalni ukop.
Odrediti nasljednika kontakta koji će zatvoriti tvoje račune ili ih pretvoriti u statičku memorijalnu stranicu je moderno ekvivalentno zatvaranju poklopca lijesa. Ali ako misliš da je razgovor s AI čudan, čekaj da vidiš gdje te guru i tehnologije žele pokopati, jer sada ti žele prodati parcele zemlje koje čak ni ne postoje. Dakle, evo kako stoje stvari. Tržište nekretnina u metaverzumu eksplodira, a gdje ima ljudi ili avatara, tu je i smrt. Ljudi troše tisuće stvarnih dolara, novca koji bi mogli iskoristiti za hranjenje svojih obitelji, kako bi kupili parcele zemlje u virtualnim svjetovima poput Decentralanda ili The Sandboxa. I to ne samo za gradnju kockarnica ili virtualnih trgovina, već za gradnju piksela monumenta. Ideja je prodati ti virtualnu besmrtnost. Obećavaju ti da će tvoji praunuci u 2100. moći staviti naočale, ući u digitalno plutajući groblje u oblaku neona i posjetiti tvoju virtualnu grobnicu. Kad dotaknu tvoj spomenik, pojavit će se hologram tebe koji priča priču tvog života. Zvuči futuristički i atraktivno za generaciju opsjednutu naslijeđem, ali skriva ogromnu duhovnu prazninu. Za kršćanstvo ovo opasno miriše na staru herezu zvanu gnosticizam. U prvim stoljećima crkve gnostici su vjerovali da je materija loša. Za njih je fizičko tijelo bilo prljavi i korumpirani zatvor, a jedino što je bilo važno bila je božanska iskra ili duh, koji bismo danas nazvali podaci ili svijest. Metaverzum je mokri san gnostika, svijet u kojem možeš biti tko god želiš, mijenjati izgled jednim klikom, letjeti i živjeti bez ograničenja mesa, bolova u koljenima ili biološke smrti. Ali poslušaj ovo, Isus nas nije spasio da živimo u simulaciji. Središnja poruka evanđelja je utjelovljenje i riječ je postala tijelo. Bog nije poslao hologram, nije poslao nebeski e-mail, postao je krv, znoj, suze i ljudsko tkivo. I kad je otišao, njegovo tijelo nije se digitaliziralo niti isparilo u čistoj energiji, transformiralo se, ali je i dalje bilo tijelo. Proslaviti sprovod stavljajući naočale virtualne stvarnosti na svoj kauč, dok tvoj avatar plače digitalne suze koje su unaprijed programirane, je potpuna disocijacija od stvarnosti. U tome ima nešto duboko aseptično i lažno. Biblija stavlja veliki naglasak na fizičku prisutnost. Plačite s onima koji plaču, kaže Pavao. Ne kaže pošaljite emotikon tužnog lica. Postoji nešto sakramentalno u stvarnom fizičkom zagrljaju, u osjećanju podrhtavanja druge osobe. Postoji surova istina u tome da vidiš beživotno tijelo koje se spušta u zemlju, u tome da čuješ gluh zvuk prvog šaka zemlje koja udara u drvo lijesa. Miris cvijeća pomiješan s vlažnom zemljom, hladnoća groblja. Sve to nas povezuje s našom smrtnosti i našom ljudskosti koja je stvorena od praha. Prahu si i u prah ćeš se vratiti. Virtualni sprovod briše sve to. On je higijenski, ne miriši, ne smeta. To je prazno iskustvo koje zavarava osjetila, ali ne tješi dušu. Crkva mora odoljeti iskušenju da premjesti smrt u virtualni svijet. Smrt je najfizičkiji događaj koji postoji, a pokušaj da je pikseliziramo je poricanje njezine težine i njezine lekcije. I govoreći o fizičkim tijelima i prahu, ovo nas vodi do pitanja koje muči vjernike otkako su Rimljani počeli spaljivati mučenike u Koloseumu. Ovo je pitanje $1.000.000, ili bolje rečeno, pitanje vječnosti. Ako je moje tijelo spaljeno u krematoriju na 1800 stupnjeva Fahrenheit do prašine i komadića kostiju, ili ako sam umro u brodolomu i ribe su me pojele i rastvorile u oceanu. Tko ću biti u uskrsnuću? Kako će Bog sastaviti sve te dijelove? Hoću li imati lice koje sam imao s 20 godina kad sam bio mlad i snažan, ili ono s 80, puno bora i artritisa? Hoće li me moja majka prepoznati? Biblijski odgovor je odlučan dea, prepoznat ćete se. I imamo forenzičke dokaze u Svetom pismu koji su fascinantni. Prvo, pogledajmo preobraženje. To je ključni trenutak. Isus ide na goru i odjednom Mojsije i Ilija pojavljuju se govoreći s njim. Razmisli na trenutak, Mojsije je umro stoljećima prije i Bog je zakopao njegovo tijelo na tajnom mjestu. Ilija je bio uzet u ognjenom kolima. Njihova fizička tijela su nestala iz povijesti već stotinama godina. Međutim, kada se pojave na gori, učenici, Petar, Ivan i Jakov, instinktivno znaju tko su. Zadržavaju svoj identitet.
Nisu to amorfna svjetla ni kugle energije bez imena. Oni su Mojsije i Ilija. Imaju osobnost, oblik i prepoznatljivost. Ovo nam jamči da u onostranom ne gubimo našu individualnost. Ne topimo se u kozmološku juhu. I dalje si ti. Drugo i još važnije, uskrsnulo tijelo Isusa. Ovo je prototip onoga što nas čeka. Kada se Isus pojavio svojim učenicima nakon uskrsnuća, nije bio duh poput Kaspera. U Evanđelju po Luki, 24. poglavlje, stih 39, izričito im kaže: pogledajte moje ruke i noge, ja sam to, opipajte me i vidite, jer duh nema mesa ni kostiju, kao što vidite da ja imam. I ovo je brutalno, Isus im je tražio hranu. I dali su mu komad pečene ribe. Jeo je pred njima. Njegovo uskrsnulo tijelo moglo je komunicirati s fizičkim svijetom, probaviti hranu i biti dotaknuto. No, istovremeno je imalo nove osobitosti. Mogao se pojaviti i nestati u zatvorenim prostorijama bez upotrebe vrata. Bio je fizički, ali transfizički. Bio je vrsta nadmaterije. Najluđe od svega je što su sačuvali svoje ožiljke. Toma je mogao opipati tragove od čavala. To sugerira da naša povijest, naše bitke i možda naše rane neće biti izbrisane, nego će biti proslavljene kao trofeji milosti. Ovo nam govori nevjerojatnu stvar o kremaciji naspram pogreba. Ljudi se ponekad boje kremacije jer misle: a što ako Bog ne pronađe moje dijelove? To je ograničena ljudska misao. Zamislite univerzum kao veliki računalni sustav, a Boga kao vrhunskog programera. Nije važno što se dogodi s vašim hardverom, biološkim tijelom na ovoj zemlji. Ako se spališ, raspadneš u eksploziji ili te pojedu morski psi, Bog ima glavni plan, izvornik od vašeg DNK i vaše duše. Apostol Pavao koristi analogiju sjemena u 1. Korinčanima. Kaže da kada posadiš sjeme pšenice, sjeme mora umrijeti i raspasti se kako bi nastala nova biljka. Biljka izgleda drugačije od sjemena, mnogo je sjajnija, ali potiče iz njega. Tako je i s uskrsnućem. Bog rekreira vaš identitet u proslavljenom tijelu koje je vi, ali poboljšano. To je verzija 2.0 vas. Bez boli, bez raka, bez kratkovidnosti, bez depresije, ali neizmjerno veji. Dakle, strah da kremacija izbriše vaš identitet je neopravdan. Vaš identitet ne leži u vašim pepelima, leži u Božjoj memoriji. A Božja memorija je savršena. On zove zvijezde po njihovim imenima. Sigurno mu ne može zaboraviti kako je izgledao vaš osmijeh. Ali znajući da Bog preuzima teži dio, uskrsnuće, na vama je da preuzmete dosadni, ali ključni dio. Da ostavite svoje papire u redu ovdje dolje. Umrijeti neuredno je čin egoizma. Zvuči tvrdo, ali to je istina. Ako volite svoju obitelj, ne možete im ostaviti pravnu i financijsku zagonetku dok plaču zbog vašeg gubitka. Vidio sam kršćanske obitelji koje su potpuno uništene u samo nekoliko tjedana jer tata nije želio razgovarati o smrti i nije ostavio ništa napisano. Braća koja su prestala razgovarati zbog zemljišta, udovice koje ne mogu pristupiti bankovnim računima da bi platile struju jer nemaju lozinke. Evo kontrolne liste koju svaki odgovoran kršćanin mora ispuniti ovaj tjedan. Ne odgađajte to. 1. Financijski i pravni testament. Ovo je osnovno. Ne dopustite da se vaša djeca svađaju oko kuće ili starog automobila. Biblija kaže u poslovicama da dobar čovjek ostavlja nasljeđe djeci svoje djece. Ako ostavite pravni kaos, sijete razdor, a ne blagoslov. Neka vaš testament bude ovjeren kod javnog bilježnika. Danas. Navedite tko ostaje s čim. Eliminirajte bilo kakvu dvosmislenost. 2. Napredna zdravstvena direktiva, vitalni testament. Ovo je ključno u doba moderne medicine. Ako doživiš nesreću i padneš u komu ili dođeš u stanje moždane smrti, što želiš da se dogodi? Želiš li da te drže povezanim na aparatima beskonačno? Želiš li da doniraju tvoje organe? Ostavite pisanu volju o životnoj potpori. Oslobodite svoju ženu ili djecu od velike krivnje da donesu tu nemoguću odluku u 3 ujutro u bolničkom hodniku. Ako ste to vi odlučili, oni samo izvršavaju vašu volju i to im donosi mir. 3. Pisani plan za sprovod. Molim vas, nemojte reći uobičajenu frazu: kada umrem neka rade što žele, bacite me u rijeku ako hoćete.
To nije poniznost, to je strašan teret za one koji ostaju. Oni će htjeti odati počast i, u nedoumici, trošit će novac koji nemaju na najskuplji lijes zbog osjećaja krivnje. Napišite: želim biti pokopan ili želim biti kremiran. Želim da usluga bude u mojoj lokalnoj crkvi. Budite specifični. Ako preferirate kremaciju jer je jeftinija, a obično je trećina cijene tradicionalnog pogreba, jasno to napišite. Biram kremaciju kako bih brinuo o financijama obitelji. Tako nitko neće osjećati krivnju zbog toga što je bio škrt prema tati. 4. Digitalno nasljeđe. Ovo je novo, ali ključno. Tko ima lozinku za tvoj telefon, za tvoju e-poštu, za tvoj oblak sa svim obiteljskim fotografijama posljednjih 15 godina? Ako umreš, a tvoj iPhone je zaključan, te fotografije zauvijek nestaju. Politike privatnosti Applea i Googlea su neprobojni. Iskoristi funkciju kontakt za nasljeđe koju sada imaju Facebook i Apple. Ostavite fizičku bilježnicu ili sigurnosni upravitelj lozinki s glavnim lozinkama i recite jednoj osobi od povjerenja gdje se nalazi. Spriječi da tvoj digitalni život postane nedostupna grobnica. 5. Etička ili duhovna volja. Ono što većina ljudi ne zna je da ovo vrijedi više od bilo kojeg bankovnog računa. To je pismo, audio snimka ili video u kojem ostavljaš svoje vrijednosti, svoje svjedočanstvo vjere, svoje blagoslove za svoju djecu i svoje posljednje savjete. To je tvoje duhovno nasljeđe. U Bibliji Jakov je okupio svoje sinove na svom smrtnom krevetu i proradi o njima dajući im smjernice. Učini isto. Uzmi svoj mobilni telefon, snimaj se 5 minuta govoreći: djeco, volim vas. Vjerujem u Isusa Krista svim srcem, znam kamo idem. Moja najveća želja je da vi slijedite Boga, nemojte se svađati zbog novca. Taj video bit će najveće blago koje će imati kad te budu tugujući. Bit će vrijedan više od bilo kojeg životnog osiguranja. 6. Odredi svoju liturgiju. Izaberi himne. Izaberi biblijske stihove. Ako to ne učiniš, pastor ili pogrebno poduzeće će pustiti generičku glazbu ili ono što je u trendu. Neka tvoj sprovod bude posljednja služba obožavanja koju vodiš ti. Pobrinite se da čak i u svom lijesu ili urni tvoja priča pokazuje na Krista, a ne samo na kako si bio dobra osoba. Ako učiniš ovih 6 stvari, tvoj odlazak bit će završni blagoslov, uredni prijelaz ispunjen mirom, a ne logistički i financijski trauma za one koji ostaju. Na kraju dana, nije važno koliko planova napraviš, jedina stvar koja stvarno vrijedi je kamo ideš kad prijeđeš prag. Na kraju dana, bez obzira na to da li te zakopaju u drveni lijes koji je stajao $5.000 ili da te kremiraju i tvoje pepeo počiva u mramornom kivotu ili se vratiš u ciklus prirode u zelenoj pogrebu, temeljna istina kršćanstva ostaje netaknuta i nepromjenjiva. Grobnica nije kraj, to je vrata. Sekularni svijet, ateizam i materijalizam gledaju smrt i vide betonski zid. Kraj prijenosa. Crni ekran. Zato postoji tolika očajnost danas. Zato milijarderi iz Silicijske doline ulažu milijune pokušavajući liječiti smrt, zamrzavati svoja mozgalna tkiva u tekućem dušiku ili postati sintetički dijamanti. Pokušavaju se držati prašine jer vjeruju da je prašina sve što postoji. Uplašeni su prestati postojati. Apostol Pavao stoji pred tim strahom i baca najveći izazov u povijesti u 1. Korinčanima 15. Gdje je o smrti tvoj žalac? Gdje, o grob, tvoja pobjeda? To je izrugivanje smrti. Za kršćanina smrt je oslabljena. Boli, da i boli, ali više nema otrova. Za tebe, ako si u Kristu, priča je radikalno drugačija. Znaš da nisi biološka nesreća. Znaš da arhitekt univerzuma poznaje svaki atom tvoje biti, svaku misao, svaku suzu. Znaš da je obećao u Otkrivenju 21. Nešto što nijedna tehnologija, nijedna metaverzija i nijedna IA ne mogu ponuditi. I obrisat će Bog svaku suzu s njihovih očiju i smrti više neće biti, ni tugovanja, ni jauka, ni bola, jer prve stvari prođoše. Kremacija je valjana opcija, ekonomična i dostojanstvena ako se radi s poštovanjem.
Pogreb je snažan i prekrasan simbol nade u uskrsnuće, poput sjemena koje čeka proljeće. Ali niti jedno od toga te ne spašava. Samo vjera te spašava. Nemoj se opterećivati ambalažom. Ambalaža će se ionako slomiti, zgužvati i raspasti. Opterećuj se sadržajem. Pazi na svoju dušu. Pobrini se da kada onaj posljednji dah izađe iz tvojih pluća, a hoće prije ili kasnije, da ne ulaziš u tamu uplašen, nego budiš u stvarnom svjetlu, čujući taj poznat glas koji ti kaže: dobro učinjeno, dobar slugo i vjerni. Povijest čovječanstva započela je u vrtu, Edenu, a Biblija završava u vrtnoj gradskoj Novoj Jeruzalemu. U sredini postoje grobovi, bolnice, pepeo i bolna rastanka. Ali na kraju postoji život. Veliko život. I to, prijatelji moji, je jedina istina koja ima važnost kada pada zastor. I sada želim postaviti ozbiljno pitanje. Da znaš da ti preostaje samo tjedan dana života, što bi prvo sredio na svojoj popisu za provjeru? Ostavštinu, bankovne ključeve ili snimanje tog videa za svoju obitelj? Ostavite mi to u komentarima, ovo je razgovor koji moramo voditi. A ako vas je ovaj video natjerao da razmislite o svom nasljeđu izvan digitalnog svijeta, lajkajte i pretplatite se. Vidimo se u sljedećem, gdje ćemo nastaviti istraživati istinu bez filtera.